Željko Kulić, sin Miljane Kulić i Ivana Marinkovića, napunio je pet godina, a rođendansku proslavu su mu priredili Kulići u porodičnom domu u Nišu. Na rođendanu su bile Miljenine sestre Tijana i Ana, roditelji Siniša i Marija Kulić, koja je svaki trenutak usnimila, a po prvi put za ovih pet godina na proslavu je došao i Ivan. Marinković sina nije ispuštao iz ruku te su društvene mreže preplavljene njihovim fotografijama. Sa željkom se fotografisala i čitava porodica Kulića javnost je ostala oduševljena izgledom miljeninih sestara, koje se redko mogu vidjeti u javnosti. Podsjetimo, Ivan Marinković nije imao kontakt sa željkom, sve do šeste sezone Realitija Zadruga, gde se pomirio sa Marijom i Miljanom, pa uspostavio svoj odnos sa sinom željkom. Ono što je mnoge iznenadilo je da bebica nije bio prisutan, te je očigledno da Miljana i on više nisu zajedno, a one se ne oglašavaju za medije povodom toga.